U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Zahvaljujemo ti, Gospodine, jer si nam dao Svetog Ivana Boska kao oca mladih, kao istinskoga Božijeg čovjeka i učitelja kršćanskog života za sve. Dopusti i nama, molimo te, da ga znamo nasljedovati u njegovoj ljubavi prema Bogu i mladima. Daj nam njegovu velikodušnost da živimo evanđelje hrabro i ustrajno. Sveti Ivane Bosko, ti si govorio: dovoljno je da ste mladi da vas neizmjerno ljubim. Povjeravam se tebi, daj mi dobro srce, učini me čvrstim u radu, mudrim u odlukama, hrabrim u svjedočenju radosti kršćanskog života. Ti koji si se zaljubio u Euharistiju i Djevicu Mariju, pomogni mi da se hranim vjerom kruha života i da se svaki dan prepustim vodstvu Presvete Marije, djeliteljice svih milosti. Sveti Ivane Bosko, moli za nas. Gospodine Bože, ti čovjeka stvaraš i ti ga pozivaš. Meni nije jasno kamo me zoveš i ne znam koji mi je putom krenuti. Mnoge me stvari privlače i zbunjuju obećanjima varave sreće. Po zagovoru Svetoga Ivana Boska, koji je pomagao mladima da otkriju svoj životni poziv, i meni pomozi da upoznam tvoju volju. Daj mi hrabrosti da je odlučno slijedim. Daj da pronađem istinsku radost koja se rađa kada se radi tvojega imena svoj život daruje drugima. Amen. Sveti Ivane Bosko, moli za nas. Sveti Ivane Bosko, oče i učitelju mladeži, koji si toliko radio za spas duša, vodi nas u nastojanju da spasimo sebe i bližnjega. Pomozi nam sladati strast i ljudski obzir. Uči nas ljubiti Isusa u presvetom oltarskom sakramentu, Mariju pomoćnicu i Svetog Oca Papu. Izmoli nam milost da sretno umremo i dođemo u nebo. Amen. Bože moj, upomoć mi priteci. Gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. O dođi, stvorče duše svet, pohodi duše vjernika, poteci višnjo milosti u grudi što nos stvori ih. Ti nazivaš se tješitelj, blagodat Boga svevišnjeg, studenac živi, ljubav, plam i pomazanje duhovno. Darova sedam razdaješ, ti prste desne očeve, od vječnog oca obećan ti puniš usta besjedom. Zapali svjetlo u srcu, zadahni dušu ljubavlju, nemoćima tjelesnim potkrepljuj nas bez prestanka. Dušmana od nas otjera i postojan i mir nam daj, ispred nas idi, vodi nas da svakog zla se klonimo. Daj Oca da upoznamo i Krista Sina njegova, i ute duha njihova da vjerujemo sve u dilj. Sva slava Ocu vječnomu i uskrslomu Sinomu, sa tješiteljem presvetim nek bude sad i u vijeke. Amen. Pošalji duha svojega i postat će. Aleluja. I obnovit ćeš lice zemlje. Aleluja. Pomolimo se. Bože, koji si svjetlošću Duha Svetoga poučio srca vjernih, daj da u tom istom duhu što je pravo mislimo i njegovoj se utjesi vas da radujemo. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdani daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus.
Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdani daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdani daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Sveti Ivane Bosko, moli za nas.